Poštovane učenice i poštovani učenici, ja vas pozdravljam na početku četvrtog razreda. Moje ime je Hrvoje Knežević i ja ću s vama danas obraditi prvu video lekciju nastave povijesti. Napominjem da u svakom trenutku ovaj video možete pauzirati, napraviti zadatak koji će biti pred vama ili ukoliko nešto propustite ili ako vam nešto bilo ne bude jasno, slobodno video pauzirajte, odvrtite ga nazad, pogledajte što vas zanima i nastavite dalje s gledanjem. Za ovaj sat će nam trebati udžbenik bilo koje izdavačke kuće, bilježnica, papir, računalo, tablet ili pametni telefon. Naša današnja tema nosi naziv Versajski poredak, zemlje parlamentarne demokracije nakon Prvog svjetskog rata. Nakon što pogledate ovaj video, moći ćete tumačiti na povijesnom zemljovidu teritorijalne promjene prije i poslije Versajskog poretka, izdvojiti države s kojima je sklopljen mir, objasniti odredbe mirovnog sporazuma s Nijemcima, definirati osnovna obilježja i posljedice Versajskog poretka za Europu, te objasniti razlike između različitih oblika demokracije u prošlosti i danas. Kako bi razumjeli današnje gradivo, morat ćemo ponoviti ono što već znamo od ranije. Stoga ću vas moliti da video pauzirate i u svoje bilježnice odgovorite na ova četiri pitanja. Koja su se dva vojna saveza sukobila u Prvom svjetskom ratu? Koji vojni savez pobjeđuje u Prvom svjetskom ratu? Navedi najvažnija bojišta Prvog svjetskog rata, te što je bio uzrok, a što posljedica Prvog svjetskog rata. Nadam se da su pitanja jasna i da ste vrlo brzo i lako odgovorili na njih. Još tijekom kraja ili posljednjih godina Prvog svjetskog rata bilo je jasno tko će u ratnom sukobu pobijediti, te su sile Antante u biti razmišljale, imale su ideju ili plan na koji način okončati Prvi svjetski rat. Jedan od vrlo bitnih planova ideja je ideja američkog predsjednika Woodrow Wilsona, koji je svojim akademicima, znanstvenicima dao zadatak da sačine dokument koji se temelji na načelima demokracije i pravima pojedinih naroda na samoodređenje. Vjerujem da znate što znači pojam samoodređenje. Ukoliko ne znate, evo, pauzirajte video i u pojmovniku na kraju udžbenika pogledajte što znači taj pojam, jer je vrlo bitan i važan kako bi razumjeli daljnje gradivo. Taj dokument će u povijesti ostati upamćen ili poznajemo ga pod nazivom 14 točaka. Ova fotografija ispod koju vidite je također vrlo znakovita i bitna, odnosno na kraju Prvog svjetskog rata diljem gradova sila koje su pobjedile u Prvom svjetskom ratu organiziraju se dočeci vojnika, pobjednika. Međutim, građani koji su opravdano tako dočekivali pobjednike nisu ni slutili u biti koliki će se problemi tek javiti sada na kraju Prvog svjetskog rata i na koji će se način ti problemi pokušati riješiti, jesu li oni bili dobro rješenje ili loše, o tome ćemo danas prodiskutirati. Vrlo često ćete u literaturi prije početka 40. godina prošlog stoljeća naziv Prvi svjetski rat pronaći pod nazivom Veliki svjetski rat. Odnosno, ovaj ratni sukob kojeg mi poznajemo pod nazivom Prvi svjetski rat se smatrao u ondašnjem vremenu da je to rat koji će okončati sve ratove. Malo prije sam spomenuo Woodrow Wilsona i njegovih 14 točaka. Objasnio sam na koji način je došlo do tog dokumenta, a ostalo nam je proanalizirati što u tom dokumentu piše. Stoga ću vas moliti da pauzirate ovaj video uz pomoć QR koda ili bitli poveznice, otvorite dokument na kojem se nalazi popis svih tih 14 točaka, pročitajte ih, proanalizirajte i posebnu pozornost posvetite na ono što će se po vašem mišljenju ticati
kasnije sudbine naše domovine Hrvatske. Svoj odgovor pojasnite u pisanom obliku, odnosno zapišite u bilježnicu. Tijekom 1919. i 1920. godine u blizini Pariza u mjestu Versailles, vjerujem da ste već više puta čuli za Versailles tijekom osnovne škole, a i u drugom i trećem razredu. Dakle, tamo će se održati mirovna konferencija, čiji je cilj bio definirati posljeratne odnose u Europi. Glavnu riječ će voditi predstavnici Velike četvorice, a o tome ću vam nešto malo kasnije više pričati. Prilikom potpisivanja mirovnih sporazuma u Versaju, glavnu riječ su vodili predstavnici vlada Francuske, Velike Britanije, SAD-a i Italije. Ovdje vidimo da ostale članice Antante ili nisu imale nikakvog utjecaja ili je taj utjecaj bio jako mali. Sovjetski savez ili predstavnici Sovjetskog saveza, države koja je činila Antantu, nisu čak ni pozvani na mirovnu konferenciju. To možete povezati s načinom funkcioniranja Sovjetskog saveza, odnosno znamo da je u Sovjetskom savezu tada na vlasti bila komunistička vlast sa Leninom, tako, koji je sudbinu Europe na kraju Prvog svjetskog rata vidio na drugačiji način. Bitno je naglasiti da predstavnici poraženih država nisu imali nikakve uloge i nikakva prava u potpisivanju ugovora, a njihovi predstavnici su pozivani tek onda kada bi ugovor bio gotov i kada bi se na njega trebalo samo potpisati. Kako je potpisivanje ugovora izgledalo, navesti ćemo primjer Njemačke i Austro-Ugarske. Predstavnici Njemačke su pozvani nakon što je ugovor sastavljen, te je Njemačka vlast potpisala da pristaje na to da se proglašava isključivim krivcem za rat. Car Wilhelm II. Je proglašen ratnim zločincem. Njemačkoj se oduzimaju sve kolonije. Vojska se ograničava na 100.000 vojnika, umanjuje se teritorij, te morala platiti visoke ratne odštete, odnosno mi ćemo to upamtiti pod pojmom reparacija. Austro-Ugarska prestaje postojati, odnosno nastaju dvije nove velike države, Austrija i Mađarska. Stoga je u Saint-Germainu potpisan ugovor sa Austrijom, a u Trianonu s Mađarskom. Bitna stvar je ovdje bila da se i Austrija i Mađarska obavezuju da će ustupiti teritorij koji su nekada kontrolirali novo nastalim europskim državama. To ćemo povezati s onim pojmom kojeg smo malo prije spominjali, a to je pojam samoodređenje, koje je američki predsjednik Woodrow Wilson zastupao u svojim stavovima i zapisao ih u 14 točaka koje smo malo prije proučavali. Ovdje vidimo teritorijalne promjene koje su nastale konkretno na strani Njemačke, odnosno analizom sadržaja možemo vidjeti da je dio teritorija Njemačka prepustila susjednim državama. No posebno je bitno ovdje obratiti pozornost što se dogodilo na sjeveroistoku Njemačke, odnosno možete vidjeti da se teritorij Njemačke u biti podijelio, odnosno određeni dio Njemačke je ostao van granica matične države. Za našu hrvatsku povijest je posebno važan sporazum koji je potpisan s Mađarskom, odnosno sporazum koji je potpisan u Trianonu. Potpisale su je članice Antante i Mađarska. Vaš će zadatak biti pauzirati ovaj video, te uz pomoć QR koda ili poveznice koju vidite na ekranu, pročitati i proučiti što se to dogodilo s Mađarskom na kraju Prvog svjetskog rata, a svoja zapažanja zapišite u bilježnicu. Ondašnja politika Sjedinjenih Američkih Država je išla tim smjerom da je smatrala
da Versajski mirovni ugovori i konferencija kao takva nije pravedna i da je pitanje vremena kada će se opet sukobiti poraženi i pobjednici. Stoga su mimo konferencije predstavnici Sjedinjenih Američkih Država potpisivali posebne ugovore i sporazume s poraženim zemljama. Politika koju su Sjedinjene Američke Države provodile u svjetskim okvirima ondašnjeg vremena zove se politika izolacionizma. Vaš je zadatak pauzirati video te u pojmovniku na kraju udžbenika pronaći, pročitati i prokomentirati što znači pojam izolacionizam. Koje su bile posljedice konferencije u Versaju? Za život običnih ljudi puno toga se promijenilo. Mi ćemo sada nabrojati samo neke od promjena. Raspada se Austro-Ugarska, nastaje Republika Turska, nastaje Njemačka Republika. Malo prije smo vidjeli da se Austro-Ugarska raspada na čitav niz manjih državica, o tome ćemo više govoriti tijekom idućih video lekcija. Nestaje jedno veliko Osmansko carstvo koje je krojilo sudbinu Europe tijekom brojnih stoljeća, tijekom vremena, tako da već o tome jako puno znamo. Nestaje Njemačko carstvo, nastaje Njemačka Republika. Moramo konstatirati da je mir postignut, samo je bilo pitanje kakav je taj mir bio, odnosno zbog nekih stvari koje su se dogodile na Versajskoj konferenciji, taj mir je bio nestabilan i kasnije ćete vidjeti da je bilo samo pitanje vremena kada će doći do sukoba između poraženih i pobjednika. Na ovom zemljovidu možete usporediti što se dogodilo s državama, sudionicima Prvog svjetskog rata prije i nakon rata. Pauzirajte video, proanalizirajte i prokomentirajte što vidite. Kada govorimo o stvaranju Republike Turske, onda nikako ne možemo zaobići Mustafu Kemala Ataturka. On je bio osoba koja je bila utemeljitelj moderne Turske i jedan od začetnika velikih promjena koje su zahvatile nekadašnje Osmansko carstvo, a današnju Republiku Tursku. Vaš zadatak će biti uz pomoć bitli poveznice ili QR koda kojeg vidite na ekranu, pročitati tekst koji govori o tome što se to promijenilo u Turskoj nakon što je vlast preuzeo Mustafa Kemal. Svoja zapažanja zapišite u bilježnice i proanalizirajte, prokomentirajte što se to promijenilo. S pojmom demokracija smo se susreli još u osnovnoj školi. U slobodnom prijevodu bi značilo da je demokracija vladavina naroda, gdje građani na izborima biraju vlast u određenom ili na određenom području. Pojam parlamentarna demokracija se u svijetu javlja u 18. stoljeću i moramo reći da je pravo glasa najčešće bilo ograničeno. U čemu je ta parlamentarna demokracija interesantna i jedinstvena od onoga što se u povijesti pojavljivalo? U parlamentarnoj demokraciji postoji trodioba vlasti, odnosno podjela vlasti na tri dijela, na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Zakonodavna vlast, kao što sama riječ govori, donosi zakone i najčešće je to parlament. Izvršna je zadužena za upravljanje državom, te je to ili predsjednik ili vlada. A sudska vlast je vlast koja provodi zakone, te je ili mora biti neovisna od izvršne i sudske vlasti. Kada govorimo o liberalnoj demokraciji, onda moramo reći da za liberalnu demokraciju postoje određena pravila. Kao prvo, postoji opće pravo vlasta, moraju se poštovati ljudska prava, sloboda tiska, odvojenost crkve od države, te
te tržišno gospodarstvo. Prije domaće zadaće ćemo ponoviti ono što smo danas naučili. Molio bih vas da pauzirate video i odgovorite na ova pitanja. Pitanje glase. Koje velike države prestaju postojati krajem Prvog svjetskog rata? Navedi neke od odredbi 14 točaka. Što je dogovoreno u Trianonu? Navedi neke od odredbi sporazuma s Njemačkom. Pojasni pojam izolacionizam i kako se dijeli vlast u zemljama parlamentarne demokracije. Tijekom prošlosti, jedna od najugroženijih skupina društva su bile žene. One su jako teško dolazile do svojih prava. Ova slika ovdje prikazuje jedan pokret koji se zove sufražetkinje ili sufražetski pokret. Vaš zadatak za domaću zadaću će biti uz pomoć literature po izboru pronaći i zapisati glavne ideje sufražetskog pokreta te zašto se taj pokret zalagao. Svoja zapažanja zapišite u bilježnice te prokomentirajte na prvom idućem satu. Ovo su izvori i literatura koje sam koristio prilikom izrade ove video lekcije. Ja ću vas za danas sve lijepo pozdraviti do nekog idućeg puta.